Splitu. U 73. godini umro akademik, novinar i pjesnik Jakša Fjamengo. Velikan dalmatinskog i hrvatskog pjesništva, tvorac mnogih nezaboravnih stihova Olivera Dragojevića, autor 16 zbirki poezije te dobitnik brojnih državnih nagrada za književnost i Porina za životno djelo. Bio je nezaobilazan na dalmatinskoj, šansonjerskoj i klapskoj sceni. Njegove pjesme Piva klapa ispod volta, Nadalina, Karoca gre, Luce mala u prolazu, zlatnim će slovima ostati upisane u povijesti hrvatske glazbe i pjesništva. Prvo Fjamengovu pjesmu Svaki tvoj rak. Ne dam vjetru da te dira, ne dam kiši da te pasi, samo noć nek tiho svira, samo večer nek te krasi. Ono što nam je gospodin Jakša Fjamengo ostavio je nemjerljivo i usudila bih se ovako laički zaključiti da je akademska titula koja mu je pripala i nagrada za životno djelo kojoj sam nazočila prošle godine na splitskim gripama zapravo samo jedna mala potvrda, jedna mala naznaka s obzirom na to veliko bogatstvo koje nam je ostavio. U 73. godini umro pjesnik, književnik, novinar, akademik Jakša Fjamengo. Posebno ćemo ga pamtiti po pjesmama koje je uglazbio Zdenko Runjića, izvodili Oliver, Meri Cetinić, Brojne klape i koji će zauvijek ostati dio dalmatinske i hrvatske baštine. Ponistre se vidi šota, piva klapa. Nestalo je uja u sviči. Otišao je poeta, čuvar dalmatinske riči i pisme. He, Karoca. Karoca gre, ali ta Karoca nije samo ona fizička iz nekakvih naših snova, nego to Karoca od vremena. Karoca gre. Jakša Fjamengo svoju poeziju objavljuje od 1965. Vrlo brzo, potkraj 70. njegovi stihovi prepoznati su i na glazbenoj sceni, posebice u Splitu i Omišu. Objavio je 15 knjiga, dobio brojne nagrade, među kojima i Porina za životno djelo. Čovjek bez kog se ne može zamisliti ni hrvatska zabavna glazba, ni klapska pjesma, ni etnomuzikologija, ni poezija. Bio je pravi predstavnik i dalmatinski bard, poetski. Čovjek koji je pričao Dalmaciju, čovjek koji nam dao svoju dušu kroz svoje stihove. Po mome jedna vrednota to je da je spasio i dalmatinsku pismu i zabavnu pismu na prokurativama. Komižu, svoje rodno mjesto, more, gajetu, falkušu, čakavsku riječ nikad nije zapostavio. To je sad pod kojim sam odrastao. Uz ovaj, dakle, korni žrive gdje su nastali prvi moji stihovi i o moru. Ušao je u dušu čovjeka. On je jedan od rijetkih koji je bio tako popularan i tako doživljavan kao bard, kao pjesnik od širokih masa. Karoca mu je, kažu, bila jedna od dražih pjesama. Još jedan velikan otišao je na svoju posljednju vožnju. Adio Jakša. Do glaše pusti dana u vitru.